Mnogim građanima ne preostaje više ništa drugo do smijati se. Osmih je, nažalost, sarkastične prirode. Ma, mi smo uvijek spremni. Ma za kako god ovo kreneš. Oni hoće da mi budemo mršavi, ja ipak mislim. Mislite da je to razlog? To je razlog, samo to. Znači da se dovedemo u kondiciju. Da, da, da. Pošto smo jedna od najpretilijih nacija, jel? Pa vjerojatno. Jako sam spremna, jako umirovljenik. Znate? A ko je na to spreman, mislim? Moramo biti svi spremni, ali ne možemo puno na to utjecati, naravno. Što svjetovi i Europe i dakle mi sami, a naravno dio smo velike familije, pa onda eto. Kad je poskupljenje svuda, poskupljenje kod nas, nema druge. Razumna objašnjenja pokušali smo pronaći i na adresi na kojoj inače imaju odgovore na pitanja ovakve tematike. Moram priznati da smo svi pomalo iznenađeni. Dakle, sa ovim najavama koje sad već imaju nekakav i službeni karakter, upravo zbog činjenice što smo očito, dakle, kroz ovo vrijeme najžešće inflacije, odnosno porasta cijena, pomislili da je to iza nas. A imali smo utemeljenje u okolnostima da su se cijene energenata pomalo stabilizirale, da je doprinijela, ne znam, na neki način i blaža i zima, da su se opskrbni lanci također stabilizirali i najava svih svjetskih ekonomija da smo u lipnju trebali očekivati, dakle, odnosno na ovu, usudio bi se reći, dvoznamenkastu inflaciju, da bi ona trebala negdje u lipnju doći na nekih 6-7%. Dakle, ovo zvuči kao grom iz vedra neba i pomalo, dakle, svi smo zatečeni. Kovačević to naziva špekulativnim pristupom, a mi ćemo si uzeti slobodu i nazvati to lovom u mutnom. Iako korištenje globalne pandemije i rata u Ukrajini za stvaranje ekstra profita povlači vjerojatno i težu kvalifikaciju, pogotovo zato što cijene dižu dobavljači, a ne proizvođači. Ima li uopće utjecaj ove priče država ikakve mehanizme? I nema. Dakle, i nema, država je naravno doskočila, dakle, kroz ovaj niz mjera, dakle, koje su na neki način amortizirale udare, pogotovo s aspekta energenata, struja, plin, dakle, i sve one komunalije na koje se može utjecati, i to na jedan indirektan način, dakle, pomaže. Pokazalo se, dakle, da je to bilo potpuno opravdano, da smo kroz ovu zimu na neki način prošli i bez nestašica uz zadržavanje cijena, i to je maksimum što država može učiniti. Uplitanje, dakle, u cijene proizvoda bilo bi možda tržišno riskantno, neopravdano, s obzirom na moguće tužbe i sve ostalo. Ali postoji netko tko može odgovoriti na pravi način, jer radi se u prosjeku o 10%-nom povećanju cijena mahom uvoznih proizvoda. Treba, usuđu bi se reći, mirne glave sačekati taj trenutak, vidjeti što se dešava, ali isto tako pozvati sve naše potrošače i u takvim okolnostima, dakle, naći hrvatske supstitute u smislu, dakle, tih proizvoda koji se nalaze na domaćem tržištu, za koje, dakle, ne postoji ni jedno opravdano, usuđu bi se reći, pojašnjenje i objašnjenje da bi trebalo doći do rasta cijena, i na taj način se odupru, dakle, upravo tim i trgovačkim lancima i globalnim igračima kod tog divljanja sa cijenama.